Ta ekipa koja je izbacila Brazil, sasvim se legitimno može nadati da izbaci i Argentinu. Uostalom, Argentina je već jednom izgubila čini mi se od Saudijske Arabije na ovom svjetskom prvenstvu, dakle. Nade su mi iste kao i protiv Brazila, samo sad malo ohrabrenije, recimo to tako, dakle, da ćemo dati sve od sebe, da ćemo ostaviti dobar dojam. Ako pobjedimo, dobro, a ako ne pobjedimo, opet, dakle, da se naše bore i vjerujem da hoće, dakle, ne mislim da što biti upitno. I još jedno pitanje, uglavnom nakon utakmica pobjeda je dobro, da li zna istica taj neki njihov moto, vjera, obitelj, dovoljna, je ova vam smeta taj njihov moto? Čiji? Pa reprezentacije ili samo izbornika? Što se tiče izbornika, dakle, on je u svom dosadašnjem radu kao izbornika postigao rezultate koje vjerojatno neće niko nadmašiti u jednom razumnom vremenskom razdoblju, prema tome, po tome ću ga pamtiti, a što se tiče njegovih stavova, načina na koji to komunicira, neću previše o tome. Ušli bi u sferu politike, a ovo je ipak po meni, dakle, nogomet. Rezultati mu daju kredit da može ponekad reći nešto s čime se neko drugi ne slaže. No, mnogi će nisu, ne mnogi, nego neki problematiziraju to što je on posvetio pobjedu braniteljima, kao da je iz slavlja isključio druge, iako je sasvim jasno da većina hrvatskih građana nisu braniteljima. Neki problematiziraju, ali pa to je njihova pobjeda, mogu je posvetiti kome hoće. Ja vjerujem da su je posvetili svim hrvatskim građanima, svim Hrvatima širom svijeta i svim onima koji će sutra navijati za hrvatsku reprezentaciju, neovisno odakle su, bilo iz našeg istočnog, južnog, sjevernog ili zapadnog susjedstva ili dalje. Malo vremena ostalo prije zamišljenog glasanja o EUMAM-u, imali prostora vremena za dogovor, imali uopće volje za dogovor, pokazuju li i vladajući možda neke signale da žele još dodatno razgovarati? Danas ih nisam vidio, ali mislim, naš stav je jasan, mi smo podnijeli zaključak i ništa se nije dogodilo što bi nas natjeralo da od tog zaključka odustanemo. Dakle, pozivamo ponovo vladu i predsjednika da konačno sjednu i dogovore se i da se zovu Vijeće za nacionalnu sigurnost, Vijeće za obranu i sva ova vijeća koja postoje, a ne sastaju se kad bi trebalo, tako da je sad upitno, onda bi bila upitna njihova svrha postojanja. Možda da ih se ukine, pa onda da to znamo. Glasat ćete protiv ili nećete biti na... O tome kako ćemo glasati odlučit će klub neposredno prije glasanja, ali naš je stav da nećemo glasati za. Znači, neće biti na volju pojedinim zastupnicima, ali će biti odluka za sve. Da, pa tako funkcioniraju stranke. Ali ne uvijek. Vaši nekadašnji kolege ostali na savjest? Pa zato su i nekadašnji. Šta da vam sad kažem? Dakle, u našim pravima kluba imamo pravo, naravno, na izdvojeno mišljenje, na drugačije glasanje, ali i o tome odlučuje klub. Dakle, onaj ko u našem klubu poštuje pravila bez odluke kluba ne može glasati drugačije kao ostali članovi. A ako glasa drugačije, to je isto odluka kluba da on glasa drugačije, on ili ona glasa drugačije, tako to postavlja. Mislim, to je. Jeste li zamijetili, vjerojatno jeste, izjavu glavne državne odvjetnice koja je rekla da je DORH u poziciji biti servis Europskom uredu, žali se da DORH postaje jesam. Resursa koje koristi... Tu izjavu sam zamijetio, a zamijetio sam i njenu izjavu da će zbog toga vjerojatno javnost kritizirati, tako da je ispravno to procijenila. U ovome trenutku, ja ne, naravno, mogu govoriti samo o dojmu, dojam je da građani imaju više povjerenja u Europski ured javnog tužitelja nego u DORH. Najveći razlog zbog čega je to tako je slučaj bivše ministrice Žalac. Nama još nije, u stvari javnosti još nije u potpunosti odgovoreno je li Europsko tužiteljstvo imalo neke druge dodatne dokaze koje naše tužiteljstvo nije imalo pa je donijelo drugačiju odluku. A druga stvar zbog koje naravno se može taj dojam steći jeste taj zbog onoga razgovora koji je premijer sam urbi et orbi obznanio da je razgovarao s glavnom državnom odvjetnicom zbog jednog člana njegove vlade, iako naravno to ne bi trebao. Prema tome, to su dva najveća i krupna razloga, možda u svakodnevnom operativnom radu DORH-a to je uopće se i ne spominja, ali to su dva po meni najveća razloga zašto javnost više vjeruje trenutno Europskom tužitelju nego hrvatskim tužiteljima. Ali ima li razloga za povjerovati
postoje ipak neki praktični razlozi zašto se ona žali s obzirom da kaže da je nedostaju resursi koje koristi, kojih inače ima malo sad koristi i Europski ured, a isto tako Europski ured uzima vjerojatno slušave koji izgledaju perspektivni, a njima ostaju manje zanimljivi. Ako treba, dakle, ako treba drugačije urediti njihov odnos, zato postoji vlada, ministarstvo pravosuđa i u konačnici Sabor da se to drugačije uredi, ali kao što je ona ocijenila da bi je javnost mogla kritizirati zbog toga što je to rekla, tako bi ja ocijenio da bih ja mogao izazvati kritike javnosti ako bi krenuo u dalju elaboraciju. Prema tome čekamo onda njihov prijedlog ministarstvu pravosuđa i prijedlog njih Saboru da se onda taj odnos drugačije regulira. A osim toga nije nebitno istaknuti da je i voditeljica Ureda Europske tužiteljice u Zagrebu također bila bivša ravnateljica USKOK-a, dakle i ona zna kako taj sustav funkcionira. Prema tome nisu to sad došli neki iz Brisela ili iz bilo odakle drugdje, to su ljudi isto odavde. Dakle, ako je nedostaju resursi, onda nek se obrati onima koji to mogu dati. Da, da. Bolje da se ona obraća njima nego oni njoj.